Maj slaveni, izigravali su nas kazarski cionisti više od 1000 godina uz značajno suučesništvo engleskog, njemačkog i francuskog naroda, a najmanje 150 godina i SAD-a. To je akcija usmjerena na svođenje nas na ulogu robova i slugu. Ove planove sustavno provode slobodni zidari prisutni među gotovo svim šefovima slavenskih država i takozvanih naših vlada i parlamenata. Glavna oštrica borbe bit će usmjerena protiv Slavena, s izuzetkom neistomišljenika koji su se sa Židovima povezali zajedničkim interesima. Doduše, kasnije ćemo ukloniti one povezane iz našeg društva nakon što ih upotrijebimo u naše svrhe. Slaveni, uključujući Ruse, najbuntovnija su nacija na svijetu. Buntovni zbog rasporeda svojih mentalnih sposobnosti, koje su uspostavile mnoge generacije predaka, gena koji nisu podložni obradi. Slaven, Rus može biti ubijen, ali nikada ne može biti porobljen. Stoga ovo sjeme treba likvidirati, ali u prvoj fazi treba naglo smanjiti njegov broj. Ovo je izvadak iz govora rabina Sanhedrina Rebea Menachema Mendela Schneersona, bivšeg vođe sotonističko-cionističke sekte Žbad Lubavič, koji je umro 1994. godine. Znajući da je nemoguće nas slavene potpuno i odmah porobiti, cionističko-masonske elite složile su se da će nam stvoriti privid demokratskih država, u kojima de facto vlast, bez obzira na političku opciju, vrše samo oni i njihovi agenti i podanici. Uvođenjem nekih slavenskih zemalja u Europsku uniju i NATO, cionisti su djelomično postigli svoj cilj, što je dovelo do podjele slavenske regije na dva suprotstavljena tabora. I tako, Bosna i Hercegovina, Bugarska, Hrvatska, Crna Gora, Češka, Poljska, Slovačka, Slovenija stajale su na jednoj strani, a Bjelorusija, Rusija i Mala Rusija, takozvana Ukrajina, na drugoj. Ovu podjelu pokrenule su takozvane beskrvne revolucije i transformacije u zemljama bivšeg sovjetskog bloka. I tako su nastale Čehoslovačka i Jugoslavija, pri čemu je Potonja izazvala bratoubilački rat preko svojih agenata, a najmanje od 2012. svjedoci smo neviđenog uvlačenja Ukrajine u rat s Rusijom. Istodobno, treba izravno reći da je ovaj bratoubilački rat između Rusina zapravo rat NATO-a protiv Rusije, gdje je Ukrajina samo bijedno oruđe u rukama ciničnih cionista iz Zapada, a trenutna situacija samo dokazuje da je Ukrajina kao država uspostavljena samo s jednom svrhom, kao baza za napad Zapada na Rusiju, koja se prema pretpostavkama zločinaca pod znakom šestokrake zvijezde, šestara i pentagrama, dijeli na male države, dok su sami Rusi, kao i ostali slaveni, uništeni, a preživjeli će služiti hazarskim gospodarima ovoga svijeta. Dokaz za gore navedeno je sljedeći citat iz govora rabina Schneersona, citiran na početku: "Prije svega, podijelit ćemo sve slavenske narode na male oslabljene zemlje s prekinutim vezama. Ovdje ćemo koristiti našu staru metodu. Podijeli i vladaj. Pokušat ćemo te zemlje dovesti u sukob jedna s drugom. Uvući ćemo ih u međusobne ratove kako bi uništili jedni druge. Ukrajinac će misliti da se bori protiv ekspanzionističke Rusije, da se bori za svoju neovisnost, mislit će da je konačno stekao slobodu, dok će potpuno pasti u ovisnost o nama. Rusi će razmišljati na isti način na koji brane vlastite nacionalne interese, vraćaju ilegalno oduzetu zemlju itd. Sve ćemo to učiniti pod krinkom raznih suvereniteta, borbe za naše nacionalne ideale. Za to vrijeme nećemo dopustiti nijednoj strani da se definira na temelju nacionalnih vrijednosti i tradicija. U ovom ratu budala, slavenska stoka će se oslabiti i ojačati nas, glavne upravitelje tuge, kao da stoji po strani,
i ne samo da ne sudjeluje u krvavim događajima, već se i ne miješa u njih. Svaki Slaven zna riječi molitve Oče naš. To je molitva koju nas je naučio naš gospodin Isus Krist, kralj kraljeva i gospodar gospodara, pravi Bog, Mesija, veliki svećenik i kralj, koji je zajedno sa svojom presvetom djevicom Marijom, koju mi Slaveni na poseban način volimo, naš je jedini i neporecivi kralj. Stoga, imajući jednog oca i jednu majku Mariju, ne možemo nastaviti biti neprijateljski jedni prema drugima. A kako možete molit molitve Oče naš, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, na zdravo Mario, stana istovremeno mrzit svoga brata, Čeha, Poljaka, Rusa, Rusina i tako dalje. Kako možete započeti i završiti dan znakom križa, ako svaki dan razapinjete našeg spasitelja svojim jezikom, djelima i srcem? Kome služite, Slavenima? Gdje je vaša čast i hrabrost? Zašto dopuštamo da budemo porobljeni? Zašto dopuštamo da nas dijele? Zašto dopuštamo da nas naši ratovi uvuku u njih? Zašto dopuštamo da naše duše i umovi budu otrovani mržnjom i neprijateljstvom? Ovo vrijeme je vrijeme koje određuje našu daljnju sudbinu. Vrijeme je za apokalipsu. Tko to ne vidi, već je izgubio ne samo svoj život, već možda i sudbinu cijelih naroda. Dakle, vrijeme je da stanemo zajedno, rame uz rame, i pružimo aktivan otpor. Ne moramo se boriti protiv neprijatelja čeličnim oružjem. Na kraju krajeva, to je ono što on želi. Borimo se protiv nje molitvom, dobrotom, milosrđem, vjerom, nadom, ljubavlju prema Bogu, obitelji i našim domovinama. Živimo u miru, surađujmo na temelju ravnopravnosti subjekata, uz međusobno poštovanje, imajući na umu da se ne moramo odmah voljeti. Prvi korak trebao bi biti poštovanje i rezignacija na dominaciju jedne zemlje nad drugom. Podijelimo znanje jedni o drugima, upoznajmo se iznova, trgujmo, posjetimo slavenske zemlje, upoznajmo njihovu duhovnu i kulturnu baštinu, upoznajmo našu zajedničku, često tešku i vrlo bolnu povijest, bez iskrivljavanja i bez prezira prema bilo kome. Vodimo računa o vlastitim nacionalnim dobrima, ne zaboravljajući da su među nama mnogi veliki i obični ljudi često bili i Slaveni, koje je sudbina i povijesna povijest bacili u stranu slavensku zemlju. Međutim, ne može biti govora o izgradnji poštovanja i dobrih odnosa bez stajanja u istini i bez pokajanja. Stoga zlo treba nazvati zlom i dobro dobro, ne opravdavajući zločin okolnostima i drugim razlozima, izvlačeći zaključke za budućnost iz naše zajedničke, često čak i tragične povijesti. Ne moramo stvarati nikakvu uniju slavenskih zemalja. Čak i da se to dogodi, sigurno ne bi bilo vrijeme. Sada je vrijeme da djelujemo zajedno i izgradimo odnos temeljen na poštovanju, imajući na umu da je podjela domena Sotone. Ujedinimo svoje napore pod jednim zajedničkim žezlom gospodina i kralja Isusa Krista i pod plaštom djevice Marije, vičući: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, i koji si pretrpio baklje za nas, Isuse Kriste, smiluj nam se.